Badnjak. Danas se veselimo Badnjaku, zadnjem danu do Šašća, a posebno Badnjoj večeri, noći uoči Božića, kad iščekujemo Isusovo rođenje. Naziv Badnjak izveden je iz praslavenskog korijena, kao i u glagolima bdjeti ili buditi, sa značenjem bdjenja uoči velikog blagdana. Bdjenje je povezano uz post i nemrs, te završava ponoćnom misom polnočkom. Evanđeoski izvještaj o Kristovom rođenju je prizeman, bez ikakva uzdizanja. Car August i njegov namjesnik Kvirinije vladaju, utjeruju novac i propisuju zakone. Po njihovom nalogu, zbog popisa pučanstva, Josip i Marija, obični mali ljudi bez povlastica, putovali su sa sjevera iz grada Nazareta u Galileji na jug Palestine, u Davidov grad Betlehem. Njihov prvorođenac povijen je u pelene kao i svako drugo dijete, ali je umjesto u koljevku položen u jasle, jer drugdje nije bilo mjesta. U drugom dijelu evanđeoskog izvještaja slika se mijenja. Dolazimo do središta i glavnine. Najprije se govori o pastirima, skromnim ljudima koji se ničim nisu isticali, nego su se brinuli za svoja stada. I baš njih koji nisu bili prikladni ni pripremljeni za susret s Bogom, obasjao je gospodnji sjaj. Pa nije nikakvo čudo da su se uplašili i da su bili zatečeni gospodinovom nazočnošću. Njima je Božji glasnik navijestio veliku radost. Ne bojte se, jer vam evo donosim radosnu vijest o velikom veselju za sav narod. Danas vam se u Davidovu gradu rodio spasitelj, Krist gospodin. Ta vijest, ispunjena neizmjernom radošću i utjehom, čini srž i jezgru veličanstvene božićne poruke. Ona dolazi od Boga kao najveći mogući dar, a namijenjena je svim ljudima dobre volje. Anđeoski glasnik nastavlja: i neka vam ovo služi kao znak. Naći ćete dječešce povijeno u pelenice gdje leži u jaslama. Sada na vidjelo dolazi svjetlo, ono pravo i glavno, navještaj rođenja spasitelja svijeta. Bog drži sve niti povijesne izbivanja u svojim rukama tako moćno da je pokrenuo golemi rimski upravni aparat da se ispune njegovi planovi i obećanja o Mesiji koji se treba roditi u Davidovu gradu. Neka se danas u društvu naših najmilijih veseli naše srce koje dobro zna da je glavni uzrok ove radosti naš Isus Krist, čiji rođendan slavimo. Badnji dan bogat je božićnim običajima i folklornim sadržajima. U domove se danas unosi i kiti božićno drvce. Lijep je to običaj koji u Hrvatskoj postoji od 19. stoljeća. U kuću su se nekad na današnji dan unosili slama i panjevi. Slama je simbolizirala Isusovo rođenje, a tri panja simbolizirala su Presveto Trojstvo. Misama polnočkama u svim će se crkvama slaviti Kristovo rođenje. Podijelimo danas radost našom obitelji, prijateljima, siromasima, bolesnicima, poznatima i nepoznatima, bliskima i dalekima, sa svima onima koje ćemo susresti ovih dana. Rodio nam se Spasitelj, veselimo se!